Austrija je pobjedila Nizozemsku 3-2 u Berlinu. Austrija je osvojila skupinu D u drugom susretu. Francuska i Poljska 1-1. Evo, fantastičan rasplet ove skupine i gospodo, fantastična utakmica koju smo gledali u prijenosu i velika pobjeda Austrije, Tomislave. Dinamična utakmica s jedne i druge strane, s tim da su Austrijanci u kontinuitetu 3 utakmice odigrali u istom ritmu. Trener mijenja neke igrače, dozira ih pola sata, 60 minuta pa 60, pola sata. Drži to sve pod kontrolom, oni igraju zaista fantastičan ritam, igraju pressing, ne boje se, nisu stali ni kod prvog iznenačenja, ni kod drugog, tražili su taj treći gol za malo da daju četvrti, no međutim to je pokazatelj da su neopterećeni, da razmišljaju isključivo o svojoj igri, svojim zadacima i da misle samo na sebe. Respektiraju protivnika, ali su fantastični. Vedrane, evo, rekli smo te 4 promjene, ali donijele su dobro momčadi, unijele živost i Austrija nakon tih izjednačenja Nizozemaca stigla do pobjede. Oni imaju sistem i glavu i rep i onda nije bitno ko igra, on ima taj sistem, tako da on kad mijenja igrači se pridržavaju tog sistema i onda i prate njegove zamisli, tako da i te nove promjene koje su unijeli, vidjelo se da ne pada ritam, on je to i htio da što duže drži u presingu Nizozemci su me iskreno razočarali, očekivao sam od njih više s obzirom na imena koje imaju. Možda 2-3 igrača su odigrali iznad razine, ali puno previše za ovakvu Nizozemsku koja je najavljivala borbu za vrh. Roberte, dakle, malo bi tko Austriju predvidio kao osvajača ovakve skupine? Pa u principu mislim da ne bi ni oni sami, ali ovo što su rekli i Tomislav i Vedran, kad vidite, mi smo komentirali prije u poluvremenu, Austrija puca od zdravlja. Točno se vidi da puca od nogometnog zdravlja, da su homogeni, kompaktni su, trče. Nije stvar samo da imaju dobru količinu trčanja i intenzitet trke, nego trče zajednički, imaju dobre linije kretanja i jednostavno imam osjećaj da što više trče, oni se zapravo manje umaraju jer su zajedno, jednostavno imaju, svaki igrač ima 2 rješenja odmah i kada se tako igra, onda jednostavno nije lako suparniku napraviti nešto, a ovo što je rekao Vedran, slažem se potpuno, Nizozemska, ja sam to rekao, mislim na početku, ona je stalno, nešto se od nje očekuje, ali je jednostavno i dalje neispunjena. Evo, prođimo kroz najbitnije trenutke, evo Tomislave, dogledamo taj prvi pogodak. A ovi ostali, znači, to je toliko timska igra, to se toliko zna di, ko, šta i kada, ne samo ovi koji počnu 11, nego 16 igrača, 15 igrača, i on vrti i rotira, znači da imaš 15-16 igrača koje možeš koristiti, a to je strahovito bitno u današnjem nogometu, pogotovo kad traži ovaj ritam kakav oni igraju. U 47. Vedrane, rekli ste i na poluvremenu, po Roberte, dakle, 5. put od 6 posljednjih utakmica u grupnim fazama na velikim natjecanjima je zabio Gakpo, dakle 3 puta u Kataru, sada 2 ovdje. Istina je, on to individualno rješava, kako ste rekli. Međutim, mislim da je on čak i neka simbolika te neispunjenosti Nizozemske, jer sve nešto daje golove, sve ok, ali nema tog iskoraka koji bi trebalo za jednog igrača koji po meni ima velike potencijale. Gol mu je sličan kako smo dobili jučer mi od Italijana. Vidim da mnogi igrači na ovom turniru s lijeve strane traže ovu desnu. Zanimalo bi me samo Ivković kad je bio u Austriji, je li tako? Da. Kakav je nogomet bio tada? Pa tada smo mi Hrvati bili glavni. I mi smo bili, naši treneri su sigurno jedni od najzaslužnijih ljudi u napretku austrijskog nogometa i onda poslije dolaskom nekih njemačkih trenera, pogotovo Happela, Ernsta Happela kad je došao u reprezentaciju, donio im je taj, Austrijanci jesu po prirodi ovako bezobrazni i jako visoko mišljenje imaju o sebi. A dolaskom tih trenera, oni su im još to dodatno digli, s tim da su im donijeli način, pripremu i taktičku naobrazbu kakvu prije nisu imali. Znači, oni su od pojedinaca, jer Austrija uvijek imala pojedince, Jara, Prohaska, Krankl i drugi igrači, i Herzog u novije vremene. Znači, uvijek su imali dobre, odlične individualce. No, međutim, počeli su stvarati ekipu i to do dana današnje, kad to vidimo i u klubovima, Austrija, Rapid, Red Bull, Salzburg, i čak i Sturm Graz, koji su imali svoje faze i koji su, ja znam, koji sam igrao prijateljske utakmice prije s Lokomotivom i sad u zadnje vreme kad je bilo, to je bilo dan i noć. Znači, kad su te uzeli u mlin, nisi mogao izaći. I to je to. Danas oni nemaju toliko jake individualce kao prije, ali su momčadski
svaka čast. Evo, Romano Šmid, igrač Werder Bremena, Vedrane vidimo za 2-1, dakle nedugo nakon toga. Svi mi bi htjeli da dođemo s 5-6 igrača u završnicu, ali ako igrač ne može istrčati 50 metara šprint i 50 metara se vratiti u trku nazad, od toga nema ništa. Austrijanci to pokazuju da je vrlo jednostavno, a u biti nije jednostavno. Ovaj čovjek, njihov trener, je napravio takvu vrstu igranja. Ja mislim da je to jedina reprezentacija, čak bi rekao i u svijetu, koja igra takvu vrstu presinga. To je jako teško napraviti u reprezentaciji s obzirom na mali broj treninga, ali on je to uspio dovesti skoro do savršenstva. Zato jer oni znaju trčati. Ti imaš osnove trčanja. Ne može ovaj krilni ili bek koji uđe, koji trči 50 metara da se vrati ponovo 50 metara. Ne, on od ovuda ulazi u sredinu, a vezni igrač ga zatvara. Znači onda je puno kraća trka i taj se bek pretvara ili krilo u veznog, a vezni se pretvara u krilo ili beka. To je kad pametno trčiš, onda izgleda da svi trče, ali trče s glavom. Treba pokrivaju pametno, prostor. Da. Pokrivaju prostor. Weghorst, igrač Roberte kojeg smo spominjali u proteklim utakmicama. Ok, mi sad Nisu Austrijanci, nećemo reći posustali, nego imali su oni posljednju riječ i to preko... Moć, ima trku, ima situacijsku inteligenciju, ima dobru tehniku i jednostavno kad imate ovakve igrače uz profile tipa Arnautović i Baumgartner koji je načelno kao lagan igrač, mršao kod nas bi vjerojatno rekli da ne može igrati ozbiljno nogomet, ali eto, tu očito može. Da nema fazu obrane. Yeah. Evo ga, da zaključimo ovu skupinu, idemo pogledati najzanimljivije trenutke iz druge utakmice igrane u isto vrijeme, a to je dvoboj Francuske i Poljske. Stvarno pleše na rubu sa regularnosti izvođenja ovog kaznenog udarca. Francuska-Poljska 1-1, a Nizozemska-Austrija vidjeli ste 2-3 u konačnom raspletu skupine D, pa evo kako izgleda i ljestvica. Austrija prva, Austrija će igrati protiv drugoplasiranog iz skupine F, to mogu biti Turska, Češka ili Gruzija, dok će Francuzi kao drugi igrati protiv drugog iz skupine E, a to mogu biti sve 4 reprezentacije, Belgija, Slovačka, Ukrajina i Rumunjska. Nizozemci još ovisno o kombinacijama saznaće svog protivnika. Kylian Mbappé zabio je iz kaznenog udarca. Prvi pogodak na europskim prvenstvima. Evo, naši kolege iz SofaScore u statističkoj rubrici pripremili su jednu zanimljivost. S maskom je uspio zabiti do sada, bez maske niti jedan. Da, nevjerojatan podatak. Eto, dakle, jedna iskorištena velika prilika, odnosno zabio je u ovoj utakmici, 6 udaraca je uputio s maskom. Dakle, to je bio rasplet u ovoj skupini D. Rekli smo tko će s kime igrati, još će Nizozemci saznati svojeg protivnika. Sve ovisi još o kombinacijama. Rekli smo kombinacijama kojima se nada i hrvatska reprezentacija, a tek slijede one utakmice koje bi o tome trebale odlučiti. A kakvo je raspoloženje i stanje danas, zapravo ne moramo pitati kakvo je raspoloženje, ali evo novosti iz našeg kampa prenijet će nam naš kolega Boris Jelavić. Borise, situacija danas sigurno nije najsretnija, naravno, ali što nam možeš reći kako je protekao ovaj dan koji je sigurno sumoran? Dobro večer i lijep pozdrav cijenjeni gledatelji iz Neurupina. Teško je zapravo pronaći prave riječi, teško je opisati atmosferu, teško je opisati sve ono što smo proživjeli na neki način jučer s hrvatskom nogometnom reprezentacijom. Hrvatska nogometna reprezentacija odmah se nakon tog sinoćnjeg ogleda vratila ovdje u bazu. Vidite pored mene autobus hrvatske nogometne reprezentacije. Tu su, čekaju, još ima teoretskih izgleda, ali kako sada stvari stoje. Hrvatska će nakon 10 godina prvi put napustiti grupnu fazu, natjecanje završiti nakon te grupne faze, nakon još onog svjetskog prvenstva 2014. u Brazilu. Idemo se malo prisjetiti što se sve to sinoć svašta izdogađalo. Pomislili smo da se nakon onog šokantnog remija u Hamburgu ne može nešto slično dogoditi. Dogodio se šokantni remi u Leipzigu. Drugo poluvrijeme, bolje izdanje Hrvatske. Hrvatska jučer pružila najzreliju partiju, stiže vodstvo preko Modrića, 55. minuta. Modrić postaje najstariji strijelac u povijesti europskih prvenstava s 38 godina, 289 dana. Ide Hrvatska prema kraju, ide prema toliko željenom slavlju, ide prema toliko željenom ogledu osmine finala u subotu protiv Švicarske u Berlinu. Zaista bi to bio jackpot nakon svega što se izdogađalo. Onda dolazimo do te sučeve nadoknade. Ja sam bio dolje odmah pored klupa, pored tog tunela gdje se čekaju izjave. Nitko kao prije svega nije mogao vjerovati da se radi o čak 8 minuta sučeve nadoknade. Nama je to izgledalo kao 38 minuta.
i onda posljednji trenuci za Kanje doslovce zakucao i zaključio sve naše ambicije na ovom europskom prvenstvu. Popadali su svi dole oko klupe Hrvatske nogometne reprezentacije, jedan veliki šok, teško je bilo pronaći prave riječi, teško je bilo razgovarati s igračima, teško je bilo gledati kako dolaze u slačionicu, zamislite tek kako je onda to sve bilo njima. Luka Modrić je dao izjavu za španjolsku televiziju, krenuo prema slačionici, u tom trenutku pojavljuje se Gigi Buffon koji grli Luku Modrića, koji mu daje podršku nakon svega što se dogodilo. Dolazi još jedna legenda talijanskog nogometa, dolazi Leonardo Bonucci koji također grli Luku Modrića, odaje priznanje hrvatskom kapitanu. Evo samo taj mali detalj iz velike mix zone može na neki način dočarati obožavanje i status Luke Modrića. Luke Modrića koji je jučer upisao 178. nastup za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, više od Europljana imaju samo Sergio Ramos i Ronaldo. Luka Modrić, čiji smo možda posljednji ples na neki način jednog jedinog i neponovljivog Luke Modrića gledali sinoć u Leipzigu, i nekih od ključnih figura ove najuspješnije generacije u povijesti hrvatskog nogometa koja će bez obzira na sve zlatnim slovima ostati upisana u našu povijest. Danas, rekli smo, reprezentacija se vratila ovdje još nakon tog ogleda, održana je pres konferencija, idemo čuti obraćanje Zlatka Dalića. Dakle, mi smo, kako smo i planirali na poluvremenu, se dogovorili da idemo sa napadačem Budimirom, da idemo sad potpuni rizik, da dignemo bekove jako visoko i da idemo sa ofanzivnije, sa većim rizikom. I sve je bilo kako smo i planirali. Dakle, prvo vreme imati 0, ako ne možemo zabiti gol, da ga ne primimo, ne možete Italijane u bank, da uvodite Chiesa, da ide sad na preskakanje, da ide sad na dati gol. Mi nismo htjeli se povući, mi nismo htjeli sad se grčevito braniti kao u nekim trenucima, ali bili smo prisiljeni, jer mi smo se potrošili tih sat vremena i onda smo radili promjene. Vadili smo Sučića iz igre i Kovača koji su pali u sredini terena, uveli smo Perišića da zatvori tu lijevu stranu koliko može, tih pol sata koliko on je odigrao u fazi obrane jako dobro i koliko je mogao to napraviti. Ivanušića da pokrije taj trkački dio i da imamo tu neku stabilnost. I to smo držali, i Talijani su imali te neku inicijativu, ali nisu imali nekakvu izgledniju situaciju za gol. I tamo smo se nekako i posložili tih zadnjih, ušao je Majer mjesto Luke i par posjeda lopte, kontrola, i mi idemo u tu kontru 3-2 u 95. minuti gdje moramo mi puno kvalitetnije reagirati, zabiti gol. I onda dvije odluke suca, čini mi se faul Brodovića, a kontra faul je faul Budimira, i u toj situaciji moramo drugačije reagirati, moramo uzeti loptu, moramo je baciti daleko, moramo je stati ispred lopte da on ne izvede, nego mi nismo se uspjeli vratiti, ali ne trebamo se ni vraćati natrag, nego visoki predsjednik je dalje koliko može. I on svira kraj, nismo mi krenuli iz centra. Pa pusti bar nas da puknemo dugu loptu, pa šta bude. I od nekakve euforije, svima šok, svima tužan jesam zbog ovih svih ljudi, zbog ovoga svega, da nismo uspjeli, ali opet kažem, neću, zaista, nemam potrebu biti razočaran, tužan, mogu biti samo ponosan na ovo sve. Ovo je samo rezultat jedan koji je u životu dođe i moraš iz njega izaći samo jači. Poraz je, nije smak svijeta. Što sad treba? Ubiti se mi svi skupa. Ali emocije postoje i što prije prebrodimo tu tugu, tu žalost, bit će bolje. I zaista ne treba upasti u depresiju, iz ovoga izaći jači, iz ovoga izaći čvršći i pokazati karakter. Pa ništa me neće pokolebati u mom životu. Nikakvi poraz, nikakve pobjede. Ja znam svoj put, znam da ga radim ispravno, pošteno, časno i da je moja odgovornost. Dakle, ja u potpunosti preuzimam odgovornost za ovaj neuspjeh. To je moj neuspjeh. Ja sam izbornik koji sa svojim suradnicima određujem taktiku, određujem igrače, određujem način što i kako i dakle, odgovornost je samo moja. Boris, reprezentacija ostaje do daljnjeg u kampu. Jesu li u planu neke medijske aktivnosti još?
Za sada nisu u planu nikakve medijske aktivnosti. Prije svega reprezentacija će večeras pratiti ova dva ogleda, prva dva od ta 4 u kojima još imamo teoretske izglede za ostanak na ovom europskom prvenstvu. Pratit će se ti ogledi u skupini C večeras od 21 sat u kojem Engleska mora s 3 ili više razlike slaviti protiv Slovenije, u kojem Danska mora biti bolja od Srbije, da bi onda još imali izgleda u preostala sutra 2 ogleda u skupini F. Razgovarali smo nakon utakmice i s utučenim hrvatskim navijačima. Svi oni ne zamjeraju ništa reprezentaciji na jučerašnjoj izvedbi protiv Italije. Svi su se oni na neki način složili da je Hrvatska prvi veliki korak prema napuštanju ovog velikog natjecanja već nakon grupne faze napravila u Hamburgu, da je propuštena velika prigoda bila u Hamburgu protiv Albanije. Ukoliko Hrvatska završi ovo nastup na europskom prvenstvu nakon grupne faze, to će za Hrvatsku biti 3. nastup da je završila europsko prvenstvo nakon grupne faze. Podsjetimo, još nakon Portugala 2004. nakon Poljske 2012. Hrvatska i dalje čeka na tu prvu pobjedu na njemačkom tlu, računajući svjetsko prvenstvo 2006. i sada ovo europsko. Hrvatska je i dalje bez pobjede. Ali Hrvatska je, kao što vidite, autobus ovdje, Hrvatska je i dalje ovdje. Na europskom prvenstvu ostajemo i mi pratiti daljni razvoj tijeka i biti uz hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Evo toliko za ovo javljanje iz Neurupina. Hvala ti, Borise. Dakle, da, reprezentacija ostaje, barem dok se ne odigraju ove utakmice. Vidjet ćemo hoće li se sve poklopiti. Prvi susret koji će dosta toga odlučiti. Jedan je dakle od 2 koja se igraju večeras u 21 sat u skupini C, a mi ćemo u izravnom prijenosu pratiti dvoboj između Engleske i Slovenije. Engleska Slovenija, 21 sat Keln u prijenosu na našem drugom programu. Na multimedijskoj platformi HRTI u isto vrijeme ide ogled iz Minhena između Danske i Srbije. Zanimljiv ogled, Roberte, koji pratimo. Englezi za ovaj hrvatski rasplet, da tako kažem, treba pobjeda Engleza od 3 razlike i tamo slavlje Danaca protiv Srbije. Ako ćemo nogometno gledati rezultate Engleske i Slovenije, može biti izražen takvim omjerom. Ako ćemo gledati učinak reprezentacije tokom turnira, onda mi to izgleda dosta nategnuto očekivanje, ali možemo i ako je u pitanju interes hrvatske reprezentacije, pa ćemo navijati za Engleze da probaju to ostvariti. Vedrane? Pa upravo ovo što je gospodin Mateoni rekao, mislim da je, s obzirom na 2 prikazane utakmice, Englezi nas nisu oduševili. Slovenci igraju jedan zanimljiv nogomet, također sličan Austriji, s puno trke, puno pokrivanja, međusobnog pomaganja, tako da volio bi zbog Hrvatske, ali nekako mi nerealno. Tomislave, kako? Dobro, danas se Englezi igraju sa zadnja 2 vezna, prošle 2 utakmice su igrali sa jednim veznim i jednim bekom. Arnold danas ne igra, ušao je Gallagher, znači to isto vjerojatno jedna bitna promjena u reprezentaciji, jer to je Klopp pokušavao s njim u Liverpoolu i Southgate je probao to nešto kopirati, no međutim nije se nikako uklopio, jer jednostavno nema ni vremena, ni prostora, niti brzog razmišljanja da bi mogli igrati na toj poziciji. Pa onda danas želje su takve, pa idemo u tom smjeru da probamo zajednički sa Englezima doći do tog cilja. A Vedrane, kako gledate na ogled Danske i Srbije? Pa bit će zanimljivo, evo sastav smo dobili, napokon da se Stojković odvažio maknuti neke igrače iz prvih 11, da nije rovao imenima, nego pokušava napraviti, prilagoditi sustav igre za Mitrovića koji je realno u najboljoj formi. Vlahović nas nije oduševio ove 2 utakmice. U Srbiji nemaju neku pretjeranu igru, pogotovo ove 2 utakmice. Njihovo sve svodi duge lopte na krila, ubacivanja. Imali su 33 ubacivanja prošlu utakmicu, pretprošlu 24, tako da cijela igra se svodi na centriranje na ovu dvojicu koji su, Mitrović je dobar s glavom, Vlahović i ne toliko dobar, više je dobar s udarcem nego glavom, tako da evo, napokon je promijenio postavu, izvadio i Tadića van, i Vlahovića i Milinka Savića, tako da vidit ćemo, baš me zanima ova postava. A zanima nas kako će u ovaj ogled ući i engleska nogometna reprezentacija koja je, evo i prema riječima naših gostiju, do sada nije oduševila.
How do you feel the setup has worked over the last 2 games? Some of the players are actually struggling to cope with the pressure. You can hear boos from the fans. Is that how big a challenge is this for you to turn it around? Some of the players are almost trying too hard. It feels like there's a lot of negativity around in the media. Is that a bit harsh when you... Uoči turnira Englezi su svrstani među favorite za osvajanje, zbog čega su u njih uperena dodatna svjetla reflektora. I premda su prvi u skupini C, njihova je igra izazvala oštro propitkivanje medija uoči posljednje utakmice u skupini protiv Slovenije. Mislim da je to normalno. To je buka koja pristiže izvana. Ali oni koji kroje sudbinu smo mi unutar svlačionice, igrači i stručni stožer. Svjesni smo da naši nastupi mogu i moraju biti bolji. Ali ako gledate bodove i broj postignutih golova, u sličnoj smo situaciji kao i na prošlom Euru. Nema panike. Na vrhu smo skupine i imamo sve pod kontrolom. Engleska se plasirala u nokaut fazu na posljednja 4 izdanja Europskog prvenstva. Viceprvaci s prošlog Eura izborit će prvo mjesto u skupini C ako pobjede Sloveniju, dok će im remi biti dovoljan za prolaz. Možda nisu u milosti svojih medija, ali drže sudbinu u svojim rukama. Bili smo vrlo iskreni o stvarima koje želimo popraviti, mirni smo i staloženi, ali i svjesni izazova. Bilo je perioda kada smo izuzetno dobro kontrolirali loptu, recimo prvih 30 minuta protiv Srbije ili protiv Danske, kada smo baš dobro krenuli u utakmicu. Dakle, imamo mnogo dokaza naše kvalitete, samo ih moramo spojiti u dulja vremenska razdoblja. Mislim da svi koji nas prate jednostavno trebaju smiriti strasti. Sve ovisi o nama i dvoboju protiv Slovenije. Želimo pobijediti, a za to trebamo biti opušteni i uživati u igri. Vidjet ćemo odmah i sastav Engleza, izbornika Garretha Southgatea. Sa beka u sredinu i stvara višak na taj način, to je Southgate probao iskopirati, ali po meni najslabija karika. Opet ću ponoviti, Southgate neke stvari radi na ovom prvenstvu koje meni nisu jasne. Trippier igra dešnjak na lijevom beku, sam sebi zatvara tu stranu, jako teško izlaze sa presjecanjem na jednoj utakmici jedini, tako da imaju jako puno nedostataka, ali opet to su Englezi, individualna kvaliteta je velika i mogu s jednim potezom riješiti to. I od Sake i od Fodena se možda očekivalo više, Roberte, ne znam. Pa da, Saka još uvijek može nekako imati nekakvu, ajmo reći, poluprolaznu ocjenu, Foden ne. Međutim, igrači koji igraju u nekakvom automatiziranom sustavu gdje se puno igrava, kao što imaju u Manchester City sa Guardiolom, ti igrači onda očito teško se prilagođavaju na neke druge taktičke sisteme u kojima nemaju te jasne automatizme kao u klubu. Uvijek se pričalo kako to Ajax stvori sjajnu generaciju, pa je Milan 1994. odnosno 1995. kad je izgubio finale protiv Ajaxa, pokupovao 5-6 igrača Ajaxa, međutim svi ti igrači su se pokazali uglavnom da su neprilagođeni na drugi nogomet, osim ono koji su igrali po tim šablonama i automatizmima, tako da tako mi se čini više manje Fodenova situacija. Da, vidite vi te neke poteškoće. Pa tako je bilo i s ovim igračima. I logično je meni da uz ova 3 igrača, uz Trippiera koji već igra godinama tog lijevog beka, ne znam da li su svi nestali u Engleskoj da niko nema lijevog beka. A Luke Shaw je dao u problemima. Da, ali kažem samo jedan, pored toliko igrača, da je srce momčadi u problemima. Ali kad nemaš tečnost igre, kad nemaš posjed lopte, kad nemaš igrača koji će razigrat, koji će dati loptu u dubinu, i Fodenu, i Saki, ili Kaneu, onda si u problemu. Imamo igrača Crystal Palasa, dakle Bereći Eze, na primjer, na klupi, ali i taj Mark Gay, vedrane u sredini obrane, koji je bio dobar u prve 2 utakmice zajedno sa Stonesom. Pa je, da, dobro igra prvenstvo, ali evo, Eze, na primjer, prošle utakmice on njega stavlja na lijevo krilo, nominalno nije taj, on je 10, a ima Gordela na klupi kojem nije dao šansu, tako da neke odluke su stvarno nevjerovatne s njegove strane, ko da sam sebi skače u usta. Po meni bi trebao stvarno pustiti igrače da igraju kako igraju u klubovima, pogotovo Saka. Damo u Arsenalu, on dobija jako puno brzo pas, oni ga izoliraju da ima 1 na 1, ovdje sve to ide nekako sporo, taj pas, i kad očekuje njega da napravi višak, njega već dupliraju bekovi, tako da mu je jako teško napraviti, a Foden sam po sebi ide nominalno stalno u sredinu, traži loptu, nemaju dubine, stvarno nemaju dubine i vidjeli smo to i u prošloj utakmici, tako da
za sada to je najveća slabost. Roberte, u engleskim medijima koji također jako pritišću Gareta Southgate. Ne, oni su umjereni jako. Ne, oni vrlo su umjereni, odmjereni gospoda. Uvijek se govori to isto. Zašto ne stavlja ovoga, primjerice Watkinsa koji je zabio, 19 pogodaka, Gordon koji ima takav učinak u Newcastle i tako dalje i tako dalje. Ja mislim inače, ono što sam barem ja doživljavao kad sam bio na utakmicama reprezentacije klubova na otoku, da tamošnji mediji, pogotovo i tabloidni mediji, ne oslikavaju pravo stanje doživljaja javnosti prema nogometu, tako da ovo što su rekli sami reprezentativci Engleske, treba se smiriti strasti sa te strane, ali oni su mirni zato što su navikli valjda na te uspone i padove medijske. Oni će postati, kao što smo rekli u prvoj emisiji, ako budu pobjeđivali, oni će u jednom trenutku postati heroji globalni, a prvi čak ne jedni poraz, nego možda neriješen rezultat ili malo slabija igra po kriterijima tih medija, biti će samo valjanje u blatu. Slovenija, dakle, bila je na pragu prolaska u prošlom kolu. Srbija je izjednačila u posljednjim trenucima, a sada ih evo u posljednjem kolu skupine, kao i prije 14 godina na svjetskom prvenstvu, također pod Matjažom Kekom čeka Engleska za razrješenje sudbine. Dva boda iz prva dva susreta u skupini C. Pred Slovenijom je ključna utakmica. Uspije li Slovenija ostvariti pobjedu, upisat će se u povijest. Bilo bi to prvi put da su dohvatili nokaut fazu velikog natjecanja. Njihova sudbina je u njihovim rukama. To je nešto čega je Jaka Biol itekako svjestan. Vrhunski branič serije A do sada je uspio ukrotiti Rasmusa Højlunda i Aleksandra Mitrovića. Pokušat će biti na istoj razini i protiv Harrya Kanea. Na ovoj razini se suočavate s vrhunskim igračima, svim najboljim napadačima i naravno to je izazov. Najvažnije je ostati fokusiran 90 minuta, jer takvi vrhunski igrači iskoriste svaku grešku i priliku koju im pružite. Svaku neku priložnost koju im daš. Prije turnira da nam je netko rekao da ćemo biti u ovakvoj poziciji uoči posljednje utakmice u skupini, bili bi presretni. Odlučni smo boriti se do kraja. I dalje smo u igri za prvo mjesto i uvjeren sam da će svaki igrač dati sve od sebe u utakmici koja slijedi. Petar Stojanović. Obično je desni bek, a na ovom prvenstvu igra kao krilo. Bez sumnje morat će se osloniti na svoje obrambene kvalitete protiv Engleske, koja očajnički želi ušutkati kritičare. Oni imaju individualnu kvalitetu i u svakom trenutku na taj način neki igrač jednim potezom može odlučiti utakmicu. Jednostavno svjesni smo. Sigurno da oni imaju ogromnu kvalitetu. Morat ćemo biti na našem najboljem nivou ako želimo ugroziti Engleze. Kratko i jasno, kod Matjaža Keka promjena nema. Isti sastav, sve 3 utakmice, tako da što je raritet. S obzirom da znamo da imaju napred dobre igrača, ali evo, 2 beka su zabila 2 gola. Čudan trener, uvijek s istom postavom igra. Da. To je danas postalo raritet. Nismo navikli na to. Da. Tako je Capello igrao. Da, Capello isto. Samo znači nisu priznavali kazne. umor, nego igra isti. Dakle, vidjeli smo Janža Karničnik, koji je spomenuo Vedran kao strijelce, Mlakara i Stojanovića. Stojanović, Mlakar, ključni igrači u ovoj taktici 4-4-2, gdje igraju taktički vrlo disciplinirano, a imaju fizičke predispozicije i motoričku izdržljivost da mogu igrati u oba pravca, da mogu ući u prostor, da se mogu vratiti i znaju igrati. Znači oni su vrlo, vrlo bitni da dupliraju bekove kad je potrebno u fazi obrane, a isto tako da imaju moć da mogu istrčati kao vezni igrači
u završnicu. Šeško i Šporar standardni na stranu individualne vrijednosti. Netko je od nas rekao prije par emisija da Slovenija ima problem širine, je li tako? Rostera. Treba vidjeti kako će u tom tempu, pogotovo sa Englezima, izdržati ta ekipa koja stalno igra. I dakle, možda je to doprinijelo da Kek se drži određene grupe igrača kojima najviše vjeruje, a sada da li će biti nekakvih promjena, vjerojatno će morat biti jer je intenzitet utakmice, pogotovo za igrače koji ne igraju u jakim ligama. Slažete se? Slažem se potpuno s time da bih htio naglasiti jednu stvar, obzirom da se to često znalo podvući i to sa pravom, da je jučer Dominik Livaković, osim karakterističnih mu odličnih obrana na liniji, u više navrata izlazio na centaršute i boksao loptu i pokazao. Pogotovo jedno od boksa, jedno 40 metara. Tako je, baš je bio u iskoraku jučer. Vratar koji u svakoj utakmici imao, možemo reći, jednu od obrana turnira, ali nažalost, eto, da se sad vraćamo na to. Vedrane, znamo što nam treba, jedan od scenarija. Vidite li vi, s obzirom na prikazanu igru Slovenije do sada i Engleze, da mogu Englezi pobijediti s 3 razlike? Od zašto ne? Upravo ta individualna kvaliteta koju posjeduju je stvarno velika. I sad kad gledam da igra jedan Mlakar će čuvati Volkera, ako uspoređujemo, gledali smo Mlakara u HNL-u, znamo njegove fizičke prije svega predispozicije i znamo Volkerove, jako teško se može. Ali ako se to kompaktno brani momčadski, bit će sigurno jako teško Engleskoj. Ali definitivno imaju klasne igrače, pogotovo ove na klupi koje smo nabrojali, koji su zabili 20 i nešto golova, nisu još dobili priliku na ovom turniru. Nadam se da će Southgate doći pameti i početi malo stavljati te igrače koji imaju strašnu sezonu iza sebe. Dakle, tu je i Cole Palmer koji je toliko zabio. Da, zabio 20 i nešto, da. Strahovito je bitno da vidimo na ovoj današnjoj utakmici koliko je fizički spremna ekipa Slovenije, jer to je 3. utakmica u nizu s istim igračima. Znači, ako oni izdrže na isti način, oni su onda čudo. Nadamo se da će moći. Evo, kratko još, Roberte, vaša očekivanja, pa idemo. Pa ponavljam, nisam baš neki pobornik engleske reprezentacije, draži su mi Slovenci, međutim moramo navijati za Engleze zato što dok ima nade, treba se nada bi mogli pomoći Hrvatskoj. Naravno, hvala vam za ovu najavu. Rekli smo, dakle, Danska-Srbija na našoj multimedijskoj platformi HRTI, a na ovom HTV-u 2 pratite ogled iz Kelna između Engleske i Slovenije, a s vama će biti komentator Željko Vela.